Izražavajući dobrodošlicu svima koji su došli na njegov božićni prijam, Vinko kardinal Puljić ujedno je predstavnicima Srpske pravoslavne crkve čestitao Božić kojeg oni slave po julijanskom kalendaru, a predstavnicima židovske zajednice blagdan svjetla Hanuku. U svojem obraćanju posebice istaknuo kako je Božić obiteljski blagdan. Međureligijsko vijeće je ove godinu pred nama proglasilo godinom obitelji. Prilika je to da naglasimo važnost i vrijednost braka i obitelji kao temelja svakog društva. Zato pozivamo odgovorne domaće i svjetske čelnike neka sve učine da nam se obitelj sačuva kao gnijezdo ne samo prihvaćanja života, nego odgoja ljudskosti, morala i svih temelja vrijednosti za život. I ovo primanje koje priređujemo slavlju Božića ima za cilj da se i mi ljudi zbližimo, podijelimo radost Božića i ono što slavimo Božiću, a to je Božja blizina koja nas treba zbližiti. Volio bih da se sve strukture društva napokon počnu čovjeka vrednovati i graditi društvo po mjeri čovjeka. Neka se, se prestane govoriti o ljudskim pravima, jer je to Bogom dano, a mi moramo osigurati uvjete da se ta prava ostvaruju. Drugo je građansko pravo, koje ima uporište u pravednim zakonima, koje treba zajednički donositi i provoditi, kako bi svaki čovjek doživio mogućnost živjeti svoje dostojanstvo i prava. Kada se približim ključnim osobama našeg društva, svi se kunu da su zauzeti za vladavinu zakona i ljudskih prava, a na svakom koraku susrećemo tolike probleme s kojima se trebamo svakodnevno nositi. Vrlo sam zabrinut nabojem mržnje koja tinja i na brojnim razinama. Na mržnji i isključivosti se ne gradi pravedno društvo, povjerenje i pomirenje međusobno. Kardinal je ovom prigodom katolicima još jednom čestitao Božića svima s imenom Ivan ili Stjepan, imendan. Svim drugim je zaželio sretnu novu godinu, više mira, pravde i jednakopravnosti, kao i kako je istaknuo više pameti i sloge u suradnji i stvaranju boljeg sutra.